Wow. Mira, mira. Evo ljudi, obišao sam cijeli krug oko malog jezera. Idem sad još jedan, nema problema. Znači obišao sam sve ovo okolo tamo, trebalo je pola sata vremena. Evo ljudi, novi je dan, petak. Jučer sam bio dole na jezeru. Obišao sam znači cijeli krug oko malog jezera. Danas idem po gorivo, da mi ne bi nestalo. Došao sam na Mljet, znači datum je bio 4. Danas je 12. Petak je danas, 12.6. Ludi galeb. Znači idem prvo u sobru uzet goriva, imam i bidon ispod sica. I onda idem malo do saplunare, to ću isto snimit. I tako dalje. Evo, nalio sam gorivo, dole je benzinska. I nalio sam gorivo u motor i u bidon. I sad moram bidon negdje ovdje sakrit. Tu ću ga sakrit negdje iza drveta. Pa kad se budem vraćao, ću ga uzet da ga sad ne vozam tamo. Pa da ga neće niko naći ovdje na sred puta. Evo, tu sam ga stavio. Znači prije table one. Snimit ću da ne bi ga slučajno zaboravio gdje sam ga ostavio. Idem sad lagano put saplunare. Pogledajte ovo ljudi, koji far kraj.
Evo, izašao sam iz Maranovića. Tu se nekakve ptičurine skupljaju. Eno, tamo je jedan predivni mali otočić. Pun je galebova. Sad sam bio tamo iza beach bar taj. A ovo je ovdje sa Plunara plaža. Kolika plaža, čovječe,